Veliki pozdrav, dragi moji co-kreatori. Evo video koji sam najavila prije par dana da ću snimiti. Neko mi je postavio pitanje fenomenalno u stilu Ana, da li u životu trebamo težiti sreći ili miru? U tom stilu. Da li je ono poanta osjećati sreću ili mir? Fenomenalno pitanje, meni jako osobno pitanje, zato što čućete u videu zašto me zainteresiralo da zapravo podijelim s vama svoje mišljenje o tome. Vaši komentari dole su bili poanta cijelog ovog videa, jako puno vas zapravo kuži zašto bi jedno isključivalo drugo, zar jedno ne uključuje drugo, zar to ne ide zajedno itd. itd. Dole je neka cura, mislim da je cura napisala, da je u jednoj knjizi pročitala citat u stilu mir možeš osjećati a da nisi sretan, a sreću ne možeš osjećati ako nemaš duboki mir ili mir. Apsolutno se slažem s tim citatom, tako da evo vam moje mišljenje po pitanju sreća ili mir. Zašto sam rekla da mi je ovo osobni video? Svi znate da ja imam sestru, blizanku, moju Nadu, od koje ja svaki dan toliko učim i po meni jedna od najmudrijih osoba koju ja poznajem. I ja često naglašavam sreću, često naglašavam radost, a Nada s druge strane jako često naglašava mir. I upravo mi je interesantno zbog toga što smo blizanke, jednojajčane, obe živimo ovo što predajemo ljudima, a po tom pitanju se razlikujemo. Dakle, kad bi mene neko pitao, Ana, zaista sad dijelim s vama sve one misaone procese koje sam ja imala nakon što sam vidjela ovo pitanje. Kad bi mene neko pitao, Ana, da li želiš do kraja života osjećati sreću ili mir, ja bi rekla sreću, a Nada bi rekla mir. I onda sam se bavila tako malo zašto ja sreću i tako dalje, i onda zapravo shvatim. Ovo što sam vam rekla na početku, onaj citat, bez dubokog mira ne možeš osjećati sreću. Dakle, mir već osjećam, jer da ga ne osjećam, ne bi mogla osjećati ni sreću. Kad sam pričala s Nadom po ovom pitanju, onda sam rekla, znaš šta Seko, znaš kako bi ti ja definirala, dakle, ja nisam u, u nekom stanju ekstaze 24 sata dnevno, ali osjećam radost, od kad se dignem do kad legnem. Dakle, želim da znate da je definicija sreće, i to se krivo percipira, definicija sreće je dugotrajno emocionalno stanje zadovoljstva. Dakle, čak i aktivnih zadovoljstava svojim postignućima, ali jedno dugotrajno pasivno stanje zadovoljstva vlastitim životom. Dakle, sreća nije neko trenutno ushićenje, sreća je dugotrajno stanje. I onda sam ja rekla, Nadi, ako je, znaš šta, Nado, kako ja u životu živim balans i zaista više ne vjerujem nego znam da je balans temelj mog sretnog i ispunjenog života, onda sam rekla da moram definirati svoje emocionalno stanje od jutra do mraka, to bi bila mirna radost. A Nada kaže, wow, a moje bi bilo radostan mir. Evo, ovo sam vam htjela reći, evo, tu je ta razlika između nas. Dakle, fantastičan primjer, dakle, ja da moram definirati svoj život, bio bi mirna radost. A ona bi rekla radostan mir. Tako da, evo, možda malo da vi promislite kako bi, možete mi dole u komentarima napisati, kako bi vi definirali emociju ako živite mir i sreću? Da li ste više mirna radost ili radostan mir? Ono što sam još došla do zaključka je sljedeće, da ne osjećam sreću, čistu sreću u svim segmentima života, nego da u nekim segmentima života osjećam mir,
a da u drugim segmentima života osjećam sreću. I ona, na primjer, kad gledam svoju djecu, osjećam sreću. Kad ih vidim kako mi rastu, kako su predivni, koliko ih volim, koliko su mi lipote unili u život, osjetim sreću. S druge strane, kad gledam svoj brak, osjećam mir. Puno puta sam rekla Saši, Bože, koji mir u ljubavi, koji ono, ploviš kroz život, imaš događaje, imaš situacije, imaš postignuća, imaš uspjeh, imaš uspone i padove, ali ti, ova naša ljubav je mir. Nema drama, nema svađa, nema ljubomora, nema zavisti, nema ono, čisti mir. Ono, ljubav mi je mir. S druge strane, kada nešto postignem, kad mi se dogodi manifestacija, osjećam sreću. Sretna sam u spoznaji da sam... Evo vam poanta videa. Sretna sam u spoznaji da sam kreator. Ali, opet sam ja to kopala. Ali opet mi je dubina, mir. Mir u spoznaji tko smo. Kad mi se desi kontrast, ne osjećam sreću, osjećam mir. Dakle, kad se dogodi neki loši događaj, kako mogu osjećati sreću u tom trenutku? Mogu nakon mira, kad osjetim mir koji mi donosi vjera i znanje što je kontrast i da je kontrast dio kreiranja. I nakon, dakle, spoznaje, kad se prisjetim, kontrast je dio kreiranja. Nakon mira dolazi osjećaj sreće zbog onoga što će se tim kontrastom kreirati. Evo, to sam htjela ovim videom samo podijeliti, da možda i vi malo promislite da li moramo možda u svim segmentima života osjećati ili sreću ili mir, ili negdje osjetimo mir pa sreću. U nekim segmentima života, dakle, poanta videa je da meni duboki mir koji mi omogućava sreću daje vjera. Vjera. I ona je moj temelj. Vjera u Boga, vjera u ovo što živim, vjera u sve što sam naučila i primjenjivala, vjera u to tko sam, tko ste vi. Dakle, vjera mi daje mir. A onda na temelju tog mira mogu osjećati sreću. Tako da, evo, jedan kratki video, to je moje razmišljanje o tome. Ako imate vi neka svoja razmišljanja, podijelite s nama dole u komentarima. U svakom slučaju, dakle, rezime ove priče, ja osjećam i mir i sreću i mislim da ne trebamo birati, niti da jedno isključuje drugo. Upravo mislim da je isprepleteno i povezano, ali apsolutno se slažem sa citatom da bez mira ne možeš biti sretan, a bez sreće možeš biti miran. Primjer tome bi, na primjer, bio nekakav težak životni period ili gubitak voljene osobe, gdje upravo vjera u Boga, svi znate koliko ljudi se okrene vjeri u Boga kada izgubi nekog voljenog. Zašto? Jer im ta vjera donosi mir. Donosi im jedan mir u toj boli koju proživljavaju i apsolutno mislim da u tom trenu ne možeš biti sretan, ali možeš imati mir u spoznaji vlastite vjere. Tako da, eto ga. I zaista stojim iza ovoga da moram birati, da moram definirati. Rekla bi da kroz život ja osjećam jednu mirnu radost. Evo, i vama želim ili mirnu radost ili radostan mir. Evo, zanima me vaše mišljenje na ovu temu. Veliki poljubac vam šaljen. Vidimo se u sljedećem videu, kad sam obećala da ću se obratiti. To ću i napraviti vjerojatno sljedeći tjedan. Nama ovdje u Dalmaciji još nije počela škola, počinje u ponedjeljak jer u nas je još vruće. Tako da snimit ću svakako jedan video gdje ću se obratiti učenicima, profesorima, studentima, profesorima na fakultetu, odgajateljima. Onako, jedan video
vezano za školski sustav i za ove dane koje nam slijede. Ćao!